Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pozdravljamo vas iz Galerije Atelje. Tema današnje emisije je umjetnost, i to umjetnost u ovoj 2020. koja je donijela brojne bezdane, ali je donijela i jednu izložbu pod takvim nazivom Betanoja bezdani 2020. Naša današnja gošća je akademska slikarica Tea Morić-Šitum, a za sam početak, kao što je to običaj našim emisijama, jedan uvodni prilog. Čovjek su u jednom prostoru i vremenu, što živi tek sada i ovdje, i ne zna za bezgranični prostor vremena u kojem se nalazim prisutan, od dalekog jučer do dalekog sjutra. Stihovi su Maka Dizdara. Izbilja, čovjek uvijek žali za onim jučer i iščekuje ono sutra, i malo ga ima danas. A ovo danas piše ono jučer i ne garantira ono sutra. A nama je kroz prizmu straha to vrijeme postalo relativno. I ne samo vrijeme. Relativizirali smo mi još štošta. Ne tako stara, ali dobro uhodana praksa diktature relativizma. U ime slobode ima svega što sloboda nije. Pa čak i tamo gdje to ne bi očekivali, gdje bi talent i nadahnuće trebali biti jedini diktat. U umjetnosti. Je li svijetu i čovjeku 21. stoljeća potrebna umjetnost? Ili preciznije rečeno, kakvu umjetnost traži i troši ovaj naš potrošački mentalitet? Ima li još prostora umjetnosti koja oplemenjuje, i postoji li umjetnosti više išta što bi nas moglo šokirati? Nikada nije dobro generalizirati, pa ćemo pitanje ostaviti otvorenim i svakome na razmišljanje. Iako ova moderna vremena traže instant rješenja i brze odgovore. Jer kako je Šandrić u Znakovima pored puta primijetio, dođe vrijeme kada se čovjek nađe pred mračnim, neprelaznim jazom koji je godinama polagano i nesvjesno sam sebi kopao. Naprijed ne može, natrag nema kud. Riječi nestalo, suze ne pomažu. Sramota ga da jaukne, a i koga da zove. Ne sjeća se pravo ni svoga imena. Tada vidi čovjek da na zemlji postoji samo jedno istinsko stradanje. To je muka nemirne savjesti. Ne možeš je zaobići, ni odbiti. Tvoja je kao voda u koju padneš, pa plivaš ili potoneš. Poštovani gledatelji, kao što smo naveli na samom početku emisije, naša današnja gošća je akademska slikarica Tea Morić-Šitum, koja želim dobrodošlicu u emisiji Veliki ljudi, odnosno još bolje vas našli ovdje u vašem galerijskom prostoru. Dobrodošli vi u moj radni prostor. Nekakav povod ovom našem razgovoru o umjetnosti je vaša posljednja izložba koja je izložena u Francuskoj alijansi u Marmontovoj. Zgodnog naziva Metanoja bezdan. Ova 2020. je mnogima donijela bezdane u kojima su ili potonuli, nažalost, ili isplivali s nekim novim mogućnostima. Vjerujem da je vama ta 2020. bila poprilično izazovna, s obzirom na ovaj naslov izložbe. Je. Međutim, i sama izložba je stvarana prije samog lockdowna, odnosno prije onog intenzivnog i strašnog perioda u koji su nas zatvorili u naše kuće i naša četiri zida. Međutim, meni sama ta izolacija nije loše pala. Dapače, malo sam se odmorila, preraspodijelila, odnosno drugačije sam posložila prioritete, jasnije sam vidjela stvari i generalno mi je došlo to kao jedan odmor i provođenje vremena sa obitelji, što je u biti bilo jako inspirativno. Evo, kažu da je specifičnost izloženih dijela u akrilu ta nekakva slojevitost, da ste izlazili u slojevima kroz slike. Je. Ovo je prvi put da radim dosta lazurno, tako da sam do sada sam radila pastozno i jako gusti namazi boje, plohe su bile čišće. A u ovom ciklusu sam se, istraživajući akril, sam došla do nekakvih novih tehnika u korištenju lazurnih boja, tako da su slojevi transparentni i jedna ističe drugu, jedna pored druge drugačije dišu. Evo, i sam način rada je pomalo neobičan, posebno za nas laike koji zamislimo kistu ruci i tu priča staje. Koliko znam, razmazivali ste boju, grebali, bile tu različitih kombinacija. Pa uvijek nastojim proširiti taj slikarski medij, iako kažu da je slikarstvo mrtvo, po meni je toliko i bezbroj mogućnosti. Ne vidim kraja svemu tome skupa, odnosno vidim samo vrijeme koje me strašno ograničava jer nemam dovoljno vremena za sve što sam zamislila. I uvijek isprobavam nekakve nove tehnike, uvijek eksperimentiram sa različitim oruđima, alatima, nisu uvijek istovi.
Iako ih uglavnom koristim, ali koristila sam različite alate tipa, ne znam, ona čistilica za staklo, pa onda potezat boju, ona gumena, ona, pa ne znam, razne četke, ona gumena silikonska četkica za premazivat jaja po kuhinskim kolačima. Svega je bilo, svega sam koristila i to mi je bilo zabavno, zabavni dio tog procesa. Vi ste kao ono što bi Šimić rekao, čuđenje u svijetu, u svemu vi možete pronaći novo sredstvo, novi način izričaja. Pa to mi je posao. Evo, čovjek kad uđe u galeriju, kad gleda ove vaše slike, ima dojam da spajate onaj nekakav apstraktni, tradicionalni dio umjetnosti. Je, baš to. Eto, baš ste lijepo to opisali. To mi je nekakav, nekakav ideja kako bi kud bi gradila svoj prostor. Nastojim uvijek zadržati jedan simbol koji je iz stvarnog svijeta, a na to nadovezujem nekakvu svoju ekspresionističku potrebu, tenziju koja komunicira u biti s publikom s bojama. Tako da pokušavam spojiti te dvije stvarnosti u jednu kako bi izgradila neki svoj vlastiti izričaj. Koliko slike, odnosno način kroz koji percipiramo slike, zapravo otvaraju brojna pitanja? Je li vam to nekad i cilj da kroz sliku otvarate pitanja? Meni je. Osobno svaka moja izložba je jedna tema, jedan prostor i vrijeme koje je odvojen za razmišljanje, meditiranje, promišljanje i kroz to provučem cijelu izložbu. Postoje radovi koje radim samo zato što ih moram napraviti, moraju izaći iz mene, ali kad ide ciklus, kad ide izložba, to je jako često razmatranje, meditiranje i promišljanje. Dakle, uvijek je neki problem kojeg otvara. Posljednja izložba kakve probleme otvara? Pa tu sam se bazirala na nekakve emocije i na nekakvo izbacivanje unutarnjih stanja kroz prikaz tog takozvanog mora, mada je to više emocija nego li more, ali to je sve meni uvezano jer nekako more je uvijek, život je more, pa onda nekako to je sve spregnuto i zajedno. Ja. Zbog čega taj naslov Metanoja, iza toga se krije jedna mitološka priča? Je, iza toga se krije jedna mitološka priča, to je moja kustos iza dorade rado jako lijepo obradila. Metanoja je za mene jedan trenutak ne toliko žaljenja koliko tog shvaćanja da je sve prolazno i da dolazi nešto novo iza toga i da trebamo vječno propitivati, vječno tražiti. To je tako nekako u mom viđenju. Onda je vaš umjetnički put uvijek nekako vječno traženje. Koliko ste se mijenjali u zadnjih desetak godina? Puno. U svoj umjetnički put sam krenula s nekakvom fotografijom, možda i s performansom jednim. Međutim, do sada sam se nekako stabilizirala u tom slikarstvu, sam pronašla svoju utjehu i svoj prostor i mogućnost. U biti tu jedino ja osobno vidim mogućnost napredovanja, vidim da otvara mi se, stalno mi se nešto otvara, tako da sam shvatila da je to područje u kojem moram djelovati. A svaka izložba mi je opet nešto novo. Znači, ja sa svakom izložbom pokušavam iznaći neki novi stil, nešto ponesem sa sobom, nešto ostavim, nešto nadodam, tako da vjerujem da će s vremenom to biti sve bogatije i bogatije, iako sam zadovoljna sad i s ovom. Kakve su reakcije publike na vaše radove? Koliko se ljudi prepoznaju u njima? Pa jako dobre. Ono što mi je bilo važno, dobila sam par komentara, recimo pomoraca, zato što radi se ipak o valovima i u moru i tako, vidi se, ta se figuracija prepoznaje. I dobila sam par od jednog kapetana preko atlantske plovidbe. On je rekao, to je to, to sam ja osjetio i to je to. Ne mogu vjerovati da si ti to uspjela prenijeti, a nisi bila tam. Tako da sam ja zadovoljna. Znači, slika je prije svega tu da prenese nekakvu emociju. Po meni da. Evo, što se tiče same umjetnosti, malo prije smo u uvodnom prilogu spomenuli jednu zanimljivu dvojbu. Je li čovjeku 21. stoljeća potreba umjetnost? Nekako smo život sveli na taj potrošački mentalitet, stalno se vrtimo u nekom ubrzanom krugu, tražimo taj instant rješenja. Pa onako slobodno rečeno, meni se čini da je potreban umjetnosti više nego ikad prije. Da, teško je o tome razgovarati jer smatram da smo zasićeni poprilično sa svim sadržajima kojima ste spominjali. I onda je potreba ili ne potreba je zbilja teško za odgovoriti na to pitanje. Smatram da nam je svima potrebno, međutim, ako ne znaš šta ti treba, teško da ćeš to tražiti na tom mjestu. Pored toliko sadržaja koji postoje, jako teško i vidim da je teško ljudima uopće doći do galerije,
pristupiti otvoreno slikama, s obzirom da živimo u takvom društvu u kojem nije poželjno pitat previše, nije poželjno ne znat, odmah te izvuku ruglu, onda ljudi su nesigurni. I to mi je jako žao što ljudi ne pristupaju direktno autoru, što zaista ne kažu što misle. Meni je ta povratna reakcija jako važna. Jednom prigodom sam imala jedan posjet jednog stranca ovdje u galeriju i čovjek je došao, gledao moju sliku, mislim da je to čak bila ova ovdje, i rekao je da on vidi muziku. Meni je to bilo nevjerojatno jer on se bavi glazbom elektronskom. Njemu on kaže, ja vidim glazbu, i meni je to bilo više nego, bolje nego išta. On ne mora razumjeti moju priču koja stoji iza te slike, ali on je vidio nešto drugo i to je meni ono bogatstvo koje mi nosimo svi sa sobom. Jer u biti ja mogu svoju priču ispričati preko slike, međutim svak će opet to interpretirati u nekoj svojoj osobnoj priči i to bi voljela dobiti nazad. Jer to onda izmjena, razmjena, dobara. Jeste ikad imali prigode vidjeti svoju sliku u nekom drugom okruženju, ne samo galerijskom, već u nekom stanu? Pa jesam normalno. Kakav je osjećaj vidjeti sebe čudan, negdje? Čudan, zato što moje slike su moje dok ih ja slikam. Međutim, u onom trenutku kad ja njih završim, uokvirim i pošaljem na izložbu, ja potpunosti gubim odnos s njima, one su neke druge slike. I onda ponekad i zaboravim. I onda kad dođem tako neki prostor gdje visi moja slika, a vidi, pa i ovo sam ja radila. Nekako me to iznenadi, sama sebe iznenadi. Doduše, ista slika se uvijek može i gledati iz različitog kuta i s nekakvim i vremenskim odmakom, s drugačijim emocijama, razmišljanjima. Je, zato mi je šokantno, baš se onako vidi, stvarno. Evo, što se tiče same umjetnosti, malo prije ste spomenuli, kod nas, pretpostavljam, prevladava nekakav pogrešan dojam da je umjetnost elitizam i da pripada samo određenim krugovima, da zbog toga ljudi nemaju tu slobodu pristupa i galerijskim prostorima i samim umjetnicima. Pa, vjerojatno je to jedan od razloga. Više bih rekla da je to intelektualni elitizam koji nastoji. Ja nisam pobornik, moram priznati, ja nisam pobornik nerazumljivih tekstova koji prate izložbe, jer smatram da je umjetnost nešto što pripada svima i da je jako važno da svi mogu iščitati barem jednu referencu, odnosno jednu razinu tog rada. Ne moraju razumjeti. Svaki rad se može čitati, iščitavati na više nivoa. Možemo predavati značenja puno na više nivoa ili na jedan jednostavan nivo. Međutim, mislim da svakome treba pružiti barem taj osnovni nivo da može ući u problem izloženih radova. I prije svega ljudima pojasniti da je to sloboda na teritoriji, da mogu o slici reći ono što žele, ono što misle, naći se u tome ili ne naći, da je to sasvim prirodno nego glumatati da mi se nešto sviđa, zapravo mi se ne sviđa. Mislim da ljude dosta zbunjuje što u medijskom prostoru danas izložbe koje primaju veći značaj su uglavnom izložbe tipa šokiram vas, nešto je tu neobično, nešto je drugačije. I koliko je danas uopće potrebna ta umjetnost koja oplemenjuje, a ne šokira? Pa, ja osobno smatram da je potrebno sve. Ja sam za jedan pluralizam stilova i smatram da svak mora pronaći sebe i svoj prostor na toj umjetničkoj sceni. Nisam zagovornik isključivo lijepih umjetnosti, kako bi to nazvali, jer smatram da je jako važan da postoji performans, da postoji angažirana umjetnost, da postoje različiti vidovi umjetnosti s kojima se ja ne bavim, jer sam svjesno odlučila da želim u svom životu se baviti slikarstvom, želim oplemenjivati i to mi je u biti cilj, to je moj cilj, jer sam to sama sebi zadala u zadatak. Ja sam mogla raditi nešto drugo. Nedavno sam imala jedan ciklus koji sam mislila početi raditi, koji je trebao govoriti o nekakvim gomilama, o nakupinama stvari, o tako nekakvim stvarima. Počela sam, znači, sam tri slike sam napravila i to sam ih dovršila i onda si preslikala. Jer sam zaključila da ne želim govoriti iz frustracije, nego baš suprotno, s obzirom na toliko ružnih stvari, toliko smo bombardirani vijestima, toliko smo bombardirani nepotrebnim informacijama, da u biti sam sama sebi svjesno zadala zadatak da želim oplemenjivati. To je jednostavno, sam si zadala neku umjetničku misiju. Umjetničku misiju, da. Evo, kad govorimo o publici, pretpostavljam da se ona odgaja od onih malih, najranijih dana i da je jako bitno s djecom što više raditi na tom likovnom dijelu. Vi sami imate ovdje radionice unutar galerije. Je. Subotom imam radionice za niži uzrast djece, zato što to je moja struka. Ja sam po struci magistar likovne edukacije. Tako da, na neki način kad nisam upala u taj obrazovni sustav, onda se tu nadoknadžujem taj jedan dio. Iako ne mora sve što izgledalo loše biti loše, nekad je dobro ne upasti u sustav. Nije uopće loše, tamo sam htjela to kazati, nije mi uopće loše jer
mogu sprovesti ono što zaista vjerujem, u što zaista vjerujem i mogu prenijeti znanje na način na koji ja smatram da je adekvatan. Nisam ograničena planom, programom, supervizorom, brojem sati i normalno sve svoje znanje koje sam stekla kao profesor sam prebacila na telekomne radionice, tako da u biti s djecom ja radim školski program samo na moj način i kroz moje radionice, kroz nešto što je dokazano da funkcionira. Rezultati su po meni genijalni jer ne radim klasični tip kreativne radionice, nego baš radim jedan ozbiljniji istraživački pristup. To se čak zove eksperimentalni studio, a ne zove se likovne radionice za djecu. S razlogom zato što mi je cilj budit percepciju, vježbat fine motoričke vještine, učiti da gledaju, učiti da stvaraju, učiti da iz sebe izvuku nešto svoje. Jer ima male grupe, mogu se svakom djetetu posvetiti individualno i onda to sasvim drugačije funkcionira. Kako izgledaju ti susreti s djecom? Pa zanimljivo. Uvijek je nešto novo, s njima je uvijek zabavno, moram priznati. Vjerujem da koliko oni uče od vas, toliko i vi učite od njih. Je. A to svaki roditelj mislim, mora proći. Evo što se djece tiče, koliko je njima danas teško zadržati pozornost? Jer za slikarstvo, koliko god je potrebno taj moment da se izrazi sebe, to je puno rada, puno truda, puno odricanja, puno koncentriranosti i posvećenosti. Je. Mi ne radimo samo slikarstvo, mi radimo sve likovne tehnike. Ono na što stavljam veliku pažnju, što vidim da je deficit, nije pažnja koliko je motoričke vještine. U motoričkim vještinama vidim strašan deficit u ponašanju. To su djeca koja uredno crtaju, neka su jako zainteresirana za to, neka su prošla kroz moj studio iz nekakvih ambicija roditelja, neki su prošli tu zbog toga što im je to otvorilo nekakve vidike, nekima je trebalo potvrda. Tako da imam različite profile djece, ali ono što mi je važno je da prođu mi sve tehnike i prođu sve što smatram da je važno za jedan likovni odgoj. Odgoj pažnje i likovni odgoj. Vjerujem da vas onda nekada i smeta kakvu pozornost ima taj likovni odgoj unutar formalnog sustava nastave, s obzirom da ga se sve više gura u neki drugi, treći, četvrti plan. Svi ti odgoji su, nažalost, izgurani iz obrazovnog sustava. Osobno nisam pobornik ovog trenutačnog stanja u školama, ali mene niko ništa ne pita, tako da u biti najbolje što mogu je ovo što sad radim, a to je raditi s djecom na svoj način i prenijeti taj jedan odgoj pažnje i likovnosti dalje za život, jer poslije će ta djeca biti odrasli ljudi i mislim da će oni to kvalitetno ponijeti u budućnost. Vrlo vjerojatno naučit će i primjećivati, a izražavati sebe iz sebe. Da. Evo, što se tiče položaja umjetnika u ovom našem gradu, nekad mi se čini da je on poprilično mučan, težak, posebno za neke. Je. Mislim da to nije samo u gradu, mislim da to u cjelokupnoj državi. Imamo jako trom sustav, porezni sustav za umjetnike. Nije nam olakšano poslovanje. Prijelaz između umjetničke akademije i poslije profesionalnog djelovanja je jako spor i mučan. Konkretno, ja sam prošla 10 godina nezaposlenosti, uvjetno rečeno, u kojoj sam se trudila doći do izložbi, do nekih stvari. Evo, konačno se 2020. meni otvorila kao opcija da je država prepoznala moj trud i rad, pa sam postala i samostalni umjetnik. Ali 10 godina iza mene, dvije trudnoće sam odradila, u biti nezaposlena. Sa minimalno naknadom, iako sam bila zaposlena, imala sam probleme sa upisom djece u vrtić i tako. Tako da mislim da niko nije razmišljao o freelancerima, jer mi spadamo u biti u jednu slobodnu profesiju koja u biti je budućnost poslovanja bilo kakvog. Što sad danas dolaze i ovi nomadi, ovi IT nomadi, mm-hmm, koji su u stanju raditi od kuće. Isto su nomadski tip poslovanja. I malo je to, mijenja se, društvo se mijenja, a nije prilagođeno za te promjene. Tako da je dosta nezgodno, moram priznati. Je li teško onda zadržati taj umjetnički entuzijazam? Pa ne znam, nadane. Ovisi od dana do dana. Mene to predugo drži i nekad mi se čini da ću odustati. Tako ima raznih faza. Ali, Bože moj, svi se na neki način propitujemo, svi dovodimo sve u pitanje, valjda, jel?
A i ne može čovjek pobjeći od samoga sebe, neovisno o okolnostima, vjerujem. Ne, ne. Kakva je uopće budućnost umjetnosti? Ne znam. Ne, iskreno nemam pojma. Ne mogu uopće percipirati koja bi bila budućnost. Mogu samo percipirati, nažalost, sadašnjost i trudim se da radim što više moguće u kontekstu toga. A umjetnost sama, dokle god je ljudi, bit će i umjetnosti u ovom ili u onom obliku, jer to je jednostavno nužnost po meni. Vjerujem da je nekada potrebno naglasiti to da zapravo je rad nekad nagrada sam po sebi, činjenica da možete nešto stvoriti, da se možete nešto unijeti, nešto na koncu i iznjedriti, bez obzira nekad i na tu financijsku stranu priče, iako se bez nje ne može. Je, je. Ja sam beskrajno sretna i to mi daje beskrajnu energiju. To činjenica da radim posao kojeg volim. To je nešto s čime možeš pomizati planine u biti. Jer nema te frustracije kad dođeš kući da si radio 8-9 sati, 12 sati na poslu s kolegama koji se ne sviđaju, pod šefom koji ti ne odgovara. Samo s druge strane je teško sam sebe motivira, sam sebe pokrenuti, trebaš sa sobom izvojevati mnoge bitke da bi uspio to realizirati svoje snove. Evo, kad gledam motive koji prevladavaju na slikama, uvijek je tu nekakva mirna, bura emocija, ali nekakav optimizam koji zrači iz slika. Pa trudim se, ali more je uvijek tu negdje. Vraćate nas onim korijenima od kojih smo pobjegli na neka pogrešna mjesta, ali pretpostavljam da će se čovjek prije ili kasnije morati njima vratiti. Pa nadajmo se. I koja bi na koncu bila poruka mladim umjetnicima s obzirom da dolaze u nekakvim izazovnim vremenima kada je teško preživjeti, a kamoli ostati umjetnik vjeran nekakvom svom putu? Ne znam. Nemam poruke. Mislim da je najvažnija stvar da budu iskreni prema sebi i prema svojoj okolini i da nađu ono što ih ispunja, pa će onda s tim i rezultati doći. To je jedan mukotrpan rad. Svi koji se s tim bave znaju. U bilo kojem mediju, nevezano za slikarstvo, kiparstvo i te klasične medije, mislim da ni performerima, ni ljudima koji se bavi istraživački radom uopće nije lako, da pače mi za nje još teže. Tako da, koji god put odabrali, mislim da je važno da budu iskreni. To je možda. Po meni, bilo koji rad u koji uložiš jednu iskrenu emociju i iskrenu misao, mislim da postane kvalitetan na kraju. Tako da, to je neka moja, završna. Na neki način umjetnost uvijek mora biti iskrena, drugačije ne ide. Pa tako bi trebalo biti. Nije, ali bi tako trebalo biti. I to mislim da se to uvijek prepozna. Jer nešto ponešto pratim na društvene medije, gledam neke autore, pratim koliko ljudi prati i uvijek puno bolje prolaze oni autori koji su iskreni, koji su dosljedni sami sebi i iskreni u onom što rade. Pa to je možda jedini put. Vratit ćemo se na početak priče, na onu izložbu koja je postavljena u Francuskoj alijanci. Pozvat ćemo naše gledatelje da je posjete. I za kraj je ta metanoja, odnosno bezdan, naravno nije uvijek nešto crno, može biti i nešto što će nas izvući, preispitati, obnoviti i vratiti u nekom novom svjetlu. Je, to je to, baš to. Eto, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Još jednom poziv našim gledateljima da posjete izložbu. Hvala vam. Poštovani gledatelji, za presjek tjedna smo vam ostavili jednu virtualnu izložbu s obzirom u vremenu u kojem živimo. Nekad je i to način da osjetimo svo bogatstvo umjetnosti.
Poštovani gledatelji, bilo je to sve u današnjoj emisiji. Vidimo se za 7 dana na isto mjesto, isto vrijeme. Do tada veseli i zdravi bili, ma gdje bili.